Pa da počnemo. Dobar dan, dobri ljudi. Ovaj ponedeljak je donao i prvu dobru vest. Odmah želim da je podelim sa vama. Pre 5 minuta sam dobila poruku koja glasi: usvojen je današnji zahtev odbrane i Jovana Popović izlazi iz Zabele. Jovana Popović je devojka koja je gotovo 20 dana prevarno bila smeštena u zatvoru u Zabeli, zato što je neko smatrao da je ona obaveštena da ne treba da se kreće, a istina je pokazala da to nije tačno. I hvala svima koji su podržali Jovanu, koji su tražili slobodu za Jovanu, koji nisu ćutali na to što ova 20-godišnjakinja 20 dana provodi u Zabeli potpuno bespravno. Tako da je ova pobeda velika, iako je samo jedna u nizu bitaka koje nam predstoje. Jesmo naslovili ovo naše druženje danas kao prelistavanje, međutim ja ću prelistavati informacije, neću prelistavati štampu, zato što smatram da mnoge informacije više možete dobiti na drugim sredstvima masovnog informisanja ili mrežama nego što to jesu zapravo zvanični kanali ili režimski tabloidi, i bavit ću se onome što ne možete da pročitate. Mislim da je to i ključno. I bavit ću se onim što mene u stvari najviše i zanima. Neću da vam pričam da treba da ostanete kod kuće, kako da popunite slobodno vreme, da li ćete da gledate filmove, da li ćete da čitate knjige, da li ćete da se družite sa članovima porodice. Vi ste svi veliki, vi ste svi odgovorni, svi ste pametni. To ste uostalom znali i pre nego što je stigao zvanični poziv da ostanete kod kuće, i mi smo se svi odgovorno ponašali još pre nego što je, kažem, zvanični zahtev i stigao. Ali ja hoću da podelim sa vama i želim da budemo zajedno pametniji, da se pripremimo na ono što će uslediti posle vanrednog stanja, jer ova faza koronavirusa će proći. Tu nema nikakve sumnje. Ali dajte da mi vidimo šta ćemo mi da radimo posle. I ja se zapravo ovih dana intenzivno bavim, pravim dnevnike uvreda i laži s jedne strane, naravno Aleksandra Vučića i njegove klike, ili struke koja mu perfidno služi, i bavim se prikupljanjem dokaza za odgovornost onih koji su nas u ovakvu mizeriju i doveli, ne reagujući na vreme, i to ne kažem samo ja. To su informacije, to su ispovesti sada koje možete najviše čitati na Twitteru. Jedna od tih ispovesti je zaista uznemirila veliki broj građana sinoć. Mislim da je doktorka Ana u pitanju, koja je obolela, koja se nalazi u bolnici i koja je svoju priču detaljno ispričala na Twitteru. Ja ću je kasnije podeliti sa vama, pošto Facebook publika nije upoznata sa tim, ali ono što mi je dodatno drago je da uvek krene navala botova na ove naše live prenose, i to je za njih jako važno da se i oni suoče sa istinom. To su naravno imaginarni neki nalozi, nemojte misliti kad kažete botovi da su to neki živi ljudi sa kojima vi treba da ulazite u raspravu. To je obično jedan čovek koji ima po 10-20 naloga, koji nažalost prima platu iz budžeta, umesto da je taj budžet bio iskorišćen za obezbeđivanje zaštitne opreme medicinarima u prvom redu, ali to se naravno nije desilo sa ovakvom vlašću. Ono što je neslavni rekord Republike Srbije u ovom trenutku jeste da ona izbija negde na prvo mesto po broju obolelih lekara, medicinskih radnika, medicinskih sestara, tehničara i svih koji rade u sistemu zdravstva, odnosno koji rade sa pacijentima. I dokazi koje ja prikupljam želim da podelim sa vama, i želim zapravo to da uradim uoči konferencije u 15 sati, takozvane konferencije struke. I nadam se da će uz doktora Kona, ako bude prisutan, i uz doktorku Kisić-Tepalčević na toj konferenciji biti i doktorka Ivana Stašević-Karličić, v.d. direktorka klinike Laza Lazarević, zato što bih želela da pred milionskim auditorijumom odgovori na pitanje kako se usudila uopšte da 6. aprila 2020. godine, dakle pre 10 dana, izda saopštenje, odnosno obaveštenje načelnicima organizacionih jedinica, gde im strogo zabranjuje upotrebu rukavica u kontaktu sa pacijentima. Mi smo u petak čuli od doktora koji je i predsjednik sindikata lekara i farmaceuta Srbije, koji okuplja više, taj sindikat, više od 8.000 lekara i farmaceuta, da je COVID-19 ušao na VMA tako što je zaraženi pacijent upravo iz Laze Lazarević stigao na VMA, a da se taj pacijent u Lazi Lazarević zarazio upravo na toj svojoj klinici. Ovo je dokaz. Evo, ja ću vam sada pokazati to obaveštenje. Za sve neverne tome, za sve botove, za sve Vladanke i Mićane i sve one koji su pokušali da napadnu ovu informaciju od petka, da govore kako je to laž, da govore kako to nije tačno i da su sve mere preventive u zdravstvenim ustanovama i klinikama preduzete. Dakle, direktorka klinike Laza Lazarević, Ivana Stašević-Karličić, izdaje ovo obaveštenje svojim podređenima, gde izričito zabranjuje da koriste rukavice u kontaktu sa pacijentima. Ja nisam novinar, ja sam narodna poslanica, ali kao bivši novinar nadam se da mogu da insistiram da preslužba vlade koja organizuje te konferencije struke u 15. sada bez novinara uvrsti u pitanje i ovaj dokument i da dobijemo odgovor ko će snositi odgovornost za zaražavanje i medicinskih radnika i pacijenata, a činjenica je da je zaraženi pacijent sa klinike Laza Lazarević uneo virus i na VMA. I ko zna koliko je još ovakvih slučajeva. To je ono što je problem, a mi treba da i dalje simuliramo ovde istražne organe, policajce i da mi dolazimo do dokaza umesto da se odgovorni brane. Ja se time bavim, ja ovo prikupljam i nadam se da će dobri ljudi koji su mi pomogli, odgovorni, da do ovog dokumenta i dođem, nastaviti to da čine. Ono što želim da podelim sa vama takođe je i za mene bila potresna ispovest, rekla bih sinoć, Ane. Ne znam da li su ljudi, mislim da ljudi sa Facebooka nisu imali priliku to da vide, zato ovo sad činim. Pročitaću vam nekoliko delova njene priče. Objavila je fotografiju, vidite, iz bolničke sobe i kaže: ovo je pogled iz moje bolničke sobe u KBC Zvezdara. Naravno da kao lekar nisam imala dovoljno zaštitne opreme. Naravno da sam radila sa COVID-19 pozitivnim pacijentom za kog nismo znali da je pozitivan i naravno da sam ubrzo dobila simptome. Tačno se sećam tog poziva uveče kada me posle dnevne 12 časove smene zvao šef ekipe da mi javi da je jedan od pacijenata kog sam tokom smene zbrinjavala pozitivan. Ostalo je samo da čekam i da se uzdam, jer nikada nisam imala problematično pluće. Počelo je malom temperaturom, potom većom, potom temperaturom koja nije padala ni na 2000 mg paracetamola. Onda bol u grlu, suv kašalj, pouporna glavobolja. Drugog dana, kada je počelo stezanje u plućima, slušala sam sama sebi pluća i čula. Sve mi je bilo jasno. Sutra ujutru sam se javila kolegama na infektivnoj klinici, obostrana upala pluća, hitna hospitalizacija u KBC Zvezdara, koju su, mislim, tek tada otvorili za prijem. Bila sam prva u četvorokrevetnoj sobi koja se napunila za manje od 24 sata. Sestre su bile potresene jer im je prethodni dan umrla koleginica, 1987. godište, koja se zarazila od COVID-19 pacijenta koji je bio pozitivan. 3 dana su neprekidno stizali pacijenti u KBC Zvezdara. Tokom, na primer, jedne noći, smena od 8 sati, imali su 80 prijema. A lekari, sestre, spremačice su svi neumorno radili. Htela bih da zahvalim svim sestrama, lekarima, spremačicama KBC Zvezdara, da pohvalim izuzetnu organizaciju, ljudski odnos, brigu, bodrenje, dok rade 8-smensku smenu pod opremom, a da ne mogu ni da jedu, ni da piju vode, ni do toaleta. Magle im se zaštitne naočare, imaju po 2 para rukavice za broj veće, sestre praktično na slepo bodu vene, svi se preznojavaju pod opremom, a ta oprema tamo nisu skafanderi. Najčešće su šuštali prolazeći hodnikom izgledajući slično ovome, uz fotografiju, na kojoj više deluje da nose kese ljudi na sebi nego skafandere prave. Organizacija KBC Zvezdara je bila vrhunska, uradili su maksimum u odnosu na ono sa čim raspolažu. Pored svakog kreveta je bio kisaonik, smeće se praznilo 5, 6, 7 puta dnevno, ako nema spremačica, praznile su sestre, brisali su se podovi 2 puta dnevno kvakelova boja i slavine. Dosta mojih kolega se izolovalo od porodica, nekoliko se udruže, pazite sad, nekoliko se udruže i iznajmljuju stanove, što državu treba da bude sramota. Kao da niste mogli jedan hotel da obezbedite. U Njujorku su hoteli otvorili vrata medicinarima, a u Beogradu niko ne može. Ti ljudi od spremača do lekara ne treba da dobiju aplauz, već ovacije svako večer u 20 sati. Nedovoljno zaštićeni, često obučeni u kese, pola njih sami nabavljaju zaštitne naočare i vizire, odvojeni od porodica, poslati u rat sa virusom, a ne znaju i sami hoće li se zaraziti. Direktor Narodnog fronta je u vreme pandemije zabranjivao zaposlenima da nose maske. Rezultat je više od pola obolelog medicinskog kolektiva. Hoće li on odgovarati za svesno ugrožavanje zdravlja drugih? To bih htela da nam ova vlast odgovori. Čitam da je direktorka bolnice Laza Lazarević zabranjivala zaposlenima da nose rukavice. Hoće li ona odgovarati za svesno ugrožavanje zdravlja zaposlenih i pacijenata, isto da nam vlast na to odgovori. Ja ću još jednom iskoristiti priliku. Ovo nije čitam. Zabranila svojim podređenima da nose zaštitne rukavice u kontaktu sa pacijentima. Hoćemo li u 15 sati dobiti odgovor na to? To je ono što i mene interesuje, verujem i celu javnost. I da zaključim u ime doktorke Ane. Ne piše ovo Marinika. Ovo piše neko ko ovo živi svakoga dana i ko je nastradao zato što nije bio zaštićen na vreme. Zato vam sve konferencije za štampu izgledaju isto, isprazno mlaćenje prazne slame i puno politikanstva lekara. Doveli ste mahom one koje možete da kontrolišete šta će reći, šta će da kažu. Dok konačno niste zabranili uživo konferencije, onda pišite saopštenje u 15 sati, ne moramo da vas gledamo. Jer, dok ste se kliberili na konferenciji za štampu 26. februara, najsmešnijem virusu u istoriji čovečanstva, kad se u Italiji umiralo, Srbija i njen narod su izgubili dragocene 3 nedelje za pripremu, za nabavku maski, zaštitnih odela, rukavica, dezinficijenasa itd. Ovo je stanje u Republici Srbiji i to nećete pročitati u novinama ili bar ne u onima koje zaslužuju da budu prelistane. A ovo sve služi za dokumentovanje i za sakupljanje podataka da kada ovo zlo prođe, a mi nećemo biti politički lešinari, da to sada činimo, nego kada prođe, da prvog dana posle možemo da izađemo sa činjenicama i dokazima šta je sve pod velom vanrednog stanja zapravo činjeno, šta je sve pod velom vanrednog stanja pokušalo da se zataška i zabašuri i zbog čega čak i savesni lekari moraju tajnim kanalima, zaštićenim identitetima, sa prikrivenih naloga da govore istinu. Istina nije samo sesti u 15 sati ili na gotovo svakodnevnim monolozima koje organizuju Vučićeve televizije, da se izađe i da se kroz monolog napadne svako ko kritikuje ove mere, jer ovo što se radi se ne kritikuje da bi se pravila politička kampanja, već da bi se sve pospešilo. Dozvolit ćete da je Jana Lalić iz Novog Sada više zabrinula vlast, a ne pacijente i lekare, i da je zapravo pomogla Kliničkom centru Vojvodine da se osvesti i reaguje na vreme, a ne da je činila nešto protiv njega. Evo, Milivoje pita šta vi kao stranka radite i koliko pomažete da se ova epidemija zaustavi. Evo, ja ću odmah da se pozovem na mog mlađeg kolegu Brajana, koga sada ne vidite, pošto je on sa druge strane kamere, koji je jedan od najvrednijih volontera u ime Stranke Slobode i Pravde, koji sa svojim prijateljima i saradnicima i nama kolegama svakodnevno volontira tačne adrese penzionera i svih ljudi kojima treba kupiti namirnice, lekove, prošetiti ljubimce, ali nekako je neetički da se fotografiše i da te fotografije kače po društvenim mrežama ili bilo gde po medijima. Jer ako smo volonteri, onda smo solidarni i podređeni onima kojima je pomoć potrebna, a nismo mi u prvom planu da bismo pokazali svoju veličinu. Veličinu će znati da cene oni kojima se pomoglo, tako da ne brinite ništa. Ljudi iz Stranke Slobode i Pravde su širom Srbije organizovani u volonterske centre i svakodnevno rade na tome da pomažu ljudima. Ljilja, to je divna vest, podrška i dalje za Jovanu. Da, verujem da će danas Slavljenička bagra biti puštena u 20 sati i 5 minuta u znak ove Jovanine pobedi koji su odmagali, pozdrav Kikinde. Pokušavam da nađem pitanje osim kontakta. Znam ja mnogo toga i to je jako zanimljivo. Gledala sam neke snimke ovako, live-ove ili nekih drugih političara stranih koji su se time bavili da kuvaju ili da vezu ili da nešto. Svi mi jesmo sad normalan svet. Ja nisam rođena na zrnu graška, ja sam iz radničke porodice koja me naučila svemu. Voljela bih da ugostim svakog znatiželjca da vidi kako kuvam i to je sve nešto što se računa da je normalno. Ali mi imamo problem ne sa tim da dokažemo da li umemo da kuvamo i da krpimo čarape, nego imamo pošast koja se strovalila na naše glave. Imamo situaciju posle koje ništa na celoj planeti neće biti isto, a ne samo u zemlji Srbiji. A mi u zemlji Srbiji moramo da se suočimo sa onima koji su nas doveli do ovog stanja i koji koriste ovu nevolju da amortizuju sve kritike, da pod velom vanrednog stanja kažnjavaju one koji nas kritizuju, jer i ova bila politička dilema, a to ćemo videti kako se sve izvlači nakon vanrednog stanja i koliki je fitilj sa ovim ljudima koji se svakodnevno ljute na društvenim mrežama, a verujem da će tu energiju sačuvati za kasnije. Nisu laži, kao što Nevena komentariše. Dokazi su u pitanju. Ja znam da oni bole. Ja znam da su oni neprijatni. I ja ću evo i treći put uoči konferencije u 15 sati, ako ne odgovore meni, možda će neki novinar postaviti ovo pitanje i još jednom pokazati. Obaveštenje zvanično direktorke klinike Laza Lazarević, koja je podređenima zabranila da koriste zaštitnu opremu, vade i rukavice u kontaktu sa pacijentima. Pa ajte, gospodo, vi nam odgovarajte. Vi nama da odgovorite na ova pitanja koja se tiče direktno vas. Doktorka, ta direktorka Laza Lazarević, koliko se sećam, a dobro se sećam, redovno se pojavljivala u studiju RTS-a, redovno se pojavljivala na konferencijama za medije struke i govorila nam da radimo upravo ono što ona ne da nije uradila, nego je zabranila svojim zaposlenima da rade. Prema tome, činjenice su tu crno na belo, dokazi su tu, dajte vi nama te odgovore i objasnite zašto je Srbija sve bliže neslavnom prvom mestu po broju zaraženih medicinara. To je ono što mene brine, a ne da prozivate nas za licemerne, jer šetamo jeli preko dana, a uveče aplaudiramo zdravstvenim radnicima. Vaša je odgovornost za njihovo zaražavanje, a ne naše. I u skladu sa tim, kao što sam i rekla na početku, hajde da budemo svi zajedno pametniji, konstruktivniji, vredniji. Možemo da smatramo i ukazujemo i dalje na društvenim mrežama, ali hajde da se aktiviramo, da potražimo sve ovakve dokaze i da kada dođe vreme i prođe ovo vanredno stanje, znamo koga ćemo pozvati na odgovornost. Do tada čuvajte se, budite dobro, potrudite se da prikupite i vi informacije i podelite ih sa nama, a mi ćemo dosledno, kao i do sada, braniti svakog građanina, čak i onog bezimenog, koji se možda plaši u ovom trenutku, ali može da pomogne da uvek istina